pokazat ću ti kako da postaviš svoju gravatar sličicu na svoj WordPress sajt. Kada se uloguješ u WordPress dashboard, idi ovdje gore desno, klikni desnim tasterom na ovo Edit profil i levim na Open link i New tab i klikni na ovu novu karticu, zatim scrolluj dole. Po defaultu je postavljen ovaj username, odnosno korisničko ime, koje je kreirano prilikom pravljenja WordPress sajta i ono ne može da se menja. Ali možeš da promeniš ovo ime koje će se pojavljivati na sajtu, pre svega kada postavljaš odgovore na komentare na tvojim blog postovima. I ovdje upiši svoje ime, svoje prezime i najbitnije ovo je nickname, odnosno nadimak. Tu upiši svoje puno ime i prezime. I sada ovdje klikneš na ovaj trouglić i izabereš šta će se pojavljivati na sajtu. Dakle, izabereš ovu opciju gdje je upisano ime i prezime i sada će se ovdje gore pojaviti to ime i prezime umjesto ovog korisničkog imena koje je postavljeno po defaultu. Sada treba da postaviš profilnu sliku na ovom gravatar sajtu. Klikni ovdje desnim tasterom pa levim otvori link u novom. Klikni ovdje na taj novi tab i otvorit će se taj sajt gravatar gdje treba da postaviš svoju sličicu, odnosno pre toga da napraviš svoj profil. Klikni ovdje na Create your gravatar. I ovaj sajt je povezan sa sajtom wordpress.com gdje ćeš sada da napraviš nalog. Ovdje upiši onu email adresu koja je na tvom WordPress sajtu i to ćeš vidjeti ovdje u ovom polju. Koja je adresa je uneta? Ova adresa je uneta prilikom postavljanja WordPressa. Ako želiš da promijeniš ovu adresu, možeš da obrišeš ovo ovdje i da uneseš drugu i onda moraš da verifikuješ tu novu email adresu tako što ćeš dobiti mail za verifikaciju. Dakle, ovdje na gravatar sajtu, odnosno na sajtu wordpress.com, unesi tu email adresu koja je na tvom sajtu. Zatim ovdje izabereš username i to moraju da budu sve mala slova i sve sastavljeno kao jedna reč. I tu je najbolje da uneseš svoje ime i prezime. Dakle, sve malim slovima i sastavljeno, bez razmaka i ovdje dole uneseš lozinku koju želiš. I naravno sačuvaš tu lozinku. I klikneš ovdje na Create your account. I sada će na tu email adresu da ti stigne mail da aktiviraš nalog. Otvori mail i klikni ovdje na ovo dugme. I pisat će da je email adresa potvrđena. Sada klikni ponovo na ovu karticu, vratiš se na ovaj sajt gravatar i klikneš na sign in. I zatim ovdje dole klikni na add new image. Zatim ovdje na upload. Klikni ovdje na choose file da izabereš sliku iz svog kompjutera, klikni na sliku i klikni na open. Zatim ovdje next i sada ovdje možeš da prevlačiš gore dole ovo polje da bi se slika vidjela kako treba. I kao što vidiš, ovo polje će kropovati sliku, tako da ovdje imaš pregled kako to izgleda. Zatim klikni ovdje na crop image. Ostavi štiklirano ovu prvu opciju i klikni na set rating. I evo sada će se pojaviti ta tvoja gravatar sličica. Ovdje gore možeš da klikneš na My Profile i sada ovdje uneseš svoje podatke, možeš ovdje da napišeš nešto o sebi i klikneš na Save Profile. Ovdje sa desne strane možeš da klikneš na ovo Websites i da klikneš ovdje na Add Websites i sada ovdje treba da uneseš adresu svog sajta, a ovdje možeš da uneseš naziv koji želiš. I klikni ovdje na Save Website i evo pojavio se tvoj sajt ovdje i kada klikneš, link vodi na tvoj sajt. Ovdje možeš da klikneš na kontakt informacije. Ovdje kada klikneš na trouglić možeš da izabereš koji kontakt podatak želiš da uneseš. Najbolje da ostaviš ovo email i ovdje unesi svoju email adresu i klikni add. I ovdje klikni na view profile i ovdje ćeš vidjeti svoj profil. Dakle, ovo je sličica koju smo uneli, ovo je sajt i ovo je email adresa. I sada stavi kursor miša ovdje. Ovdje možeš da eksportuješ podatke i klikni na logout. Sada se vrati na svoj WordPress dashboard i osveži stranicu. I evo sada se pojavila ovdje ta sličica koju smo postavili na gravatar sajtu. I ovdje na ovoj stranici tvog profila kada osvežiš stranicu pojavit će se ta sličica. I evo sada na blog postu kada odgovaraš na nečiji komentar pojavit će se tvoja slika i tvoje ime i prezime. Thank you.